pa ko to da se izrazim tako. Zavalio se i ovdje stao i tu ostao i tu se naselili i potom se nazvao selo Koto. Aha, znači Koto se zavaljuto od ozgo i baš stao ovdje. Taman. Koto je malo naseljeno mjesto koje pripada gradu Konjicu. Nalazi se u planinskom dijelu opštine Konjic i okruženo je prirodnim ljepotama sjeverne Hercegovine. Zbog svoje specifične lokacije u brdsko-planinskom području, ovo selo danas je vrlo rijetko naseljeno, a lokalna infrastruktura je prilagođena manjem broju stanovnika. Svaka kuća, stara, građena je od lokalnog sivog hercegovačkog kamena, klesanog rukama starih majstora koji su znali kako ukrotiti stijenu. I gore u ovom pravcu vam se selo Koto nalazi. Evo pogledajte kakav im je put gore. A ovo je bilo za vrijeme poplava od ozgo, kompletan ovaj dio je pronesen. I ovaj most je isto bio zatrpan i sve. Evo pogledajte kako to izgleda. Prema zvaničnim historijskim podacima, prema popisu stanovništva iz 1971. godine, selo je imalo 82 stanovnika. 10 godina kasnije, 1981. godine, taj broj blago opada na 74, dok pred sami rat na popisu iz 1991. godine u selu je zabilježeno 63 stanovnika, pretežno Bošnjaka. I prema popisu stanovništva iz 2013. godine, broj stanovnika je spao svega na 15 osoba. Ta statistika svedena je na papir, u stvarnosti znači prazne školske klupe, ugašena ognjišta, staze koje polako zarastaju. Kada u selu ostane tako mali broj ljudi, društveni život dobija potpuno drugačiju dimenziju. Svaki komšija postaje bliži od roda, a sudbina cijelog sela zavisi od uzajamne pomoći i solidarnosti, do malo preostalih mještana. Preostali stanovnici održavaju sjećanje na jedno vrijeme kada se ovim putevima odjekivali glasovi djece, pjesama, kosača i zvuk zvona stoke koja se vraćala sa pašnjaka. Život u selu Koto oduvijek je zahtijevao posebnu vrstu discipline i izdržljivosti. Agić Hamed, selo Koto. Koliko ste daleko od Konjica vi? 15 km. Kakav vam je put sada? Put nam je loš, inače u prosjeku imamo nešto betoniranog, ali se tiče našeg puta, recimo od puta zajedničkog loš je skroz. Da. Koliko vas živi sada trenutno ovdje? Sad nas ima 5 koji je eto maltene stalno ovdje, recimo. Vi ste najstariji stanovnik? Taman tako. Ne mi recite, odakle ovdje narod išao u školu, djeca gdje su prije išla i to? Bila je škola, u stvari sad je u Grabovcima, a osnovna škola u Čelebićima. I odavde na autobus doli gdje ste se odvojili pa krenuli ovamo gdje ona most ima doli rijeka. Da. Onda je sa autobusom išli. Da, ovdje vidim imate vamo mešćid, jel? Jes. Kad je zadnji put hođa bio? Jel bude džuma, bude Bajram? Ne bude, on nije davno. Znači prestalo je i to? Prestalo je i možda i, pa neću reći 20 godina, ali blizu. Blizu 20 Ma godina. ja. A vidim, dobri su majstori bili ovdje po ovim ćoškovima na kućama. Kao zidari, ja. Da. I bilo je dobrije, nema što jest.
Gdje ste vi radili? Jeste vi radili? Ja zadnje vrijeme sam radio u Bala Selištica, što je sad današnji Široki Brijeg. Da. Tu sam radio kao preduzeću, jer sam kasnije radio privatno nešto, na primjer. Ali tu sam kao u preduzeću radio sve dok nije maltene rad postao. Gdje mi recite, jeste u penziji? Jes. Eto, to je super. Imam minimalnu penziju i tako. A čime se još narod bavi u ovom selu prije? Pa prvo je se stočarstvom najviše bavilo. Da, vidim po štalama ima puno štala. Dobro se to skužili. Da. Dobro. Jel imate ovdje neke planine iznad gdje se to čuvalo ili? Pa nema baš blizu, na primjer sad za nas kao planina zove se Kukovica, pa najbliža kao planina, na primjer za naše selo. Da. Ja. Šta mi još možete reći o njemu? Jel znate kako je dobilo ime? Pa dobro ste to rekli. Gori ima jedan, ta Kukovica gdje Guvna se zovu. Da. I navodno da je nekad tu taj narod bio koji je sad ovdje. Pa ko to, da se izrazim tako, zavalio se i ovdje stao i tu ostao i tu se naselili i potom se nazvao selo Koto. Aha, znači Koto se zavaljuto od ozgo i baš stao ovdje. Taman tako. Ovo je mehtef u ovom selu. Mešćid ili mejtef, kako hoćete. Izgrađen 1963. godine. Vakif Andija Sivrija. Ovo može se ući. Šta je ovo sad bilo ovdje? Ovo je korto, jel? Jes. To je nekad voda bila čitavog sela. Kad je u selu bilo po 50, po 60 članova, na primjer. Da. Ovo je vode bilo za čitavog sela. Evo i danas ovo ima. A danas ima svak u kući, na primjer. Da. Znači ovaj kraj baš bogat ovdje vodom. Pa prilično je. Jeste. Vidite ove ćoškove o kojim sam pričao. Vidite kako su bili dobre majstore. Ni ovo nije davno ni pravljeno. Ovo su već betonski, na primjer. Da. Dok je prije betona nije bilo. A gdje ste sedru ovu vadili? Sedru? Ja. Rečem to sedru? Ja. To je daleko odavde. Mora danas jednom s konjem, recimo, dočerat na tovari podvije i dočerat do ovdje. Zove se Maričina voda. Aha. Ta sedra, što su ovdje dogonili. To se tesalo dok je mokro i onda radilo se. Jel vi pamtite to kad je bilo? Nije bitno. Aha. A ovaj gori prostor. Ovo je služilo tada za skupljanje omladine. Tu bi se navečer skupljalo malo ko se proeglenisalo. Čak i bilo pa i molitvu ovdje obavljaju, recimo akšam, znaš šta je akšam? Ja. I toga je bilo. Tu su, znači to je bilo glavno, jesu igranke bilo ovdje? Jel se posviralo nekad? Nije. Nije to? Nije, u tadašnjem vremenu. Nije. I vi ste sad to došli da očistite, jel? Evo malo, onda me rekao. Pa dobro si očistio. Ajde. Kasnije odnosno. Evo ti je tada za vrijeme, recimo, prije rata, kudi kamo, recimo. Moji neđe 30 godina to je tada bio. A koja je najstarija kuća ovdje?
Jel znaš? Najstarija, evo je se gotovo oborila. Koja? Ova ovdje ispred? Otprilike je ona najstarija. Ova ovdje, jel? Ne, tamo. Tamo iza. Pa i ova je stara. Nije stara. Nije, jel? Ma kako je stara? A, ona tamo. Ona. A šta je ovo bilo ovdje? Pa ovo je bila, zvalo se ko neka ta ljetna kuhinja da kaže. Aha, tu je bilo ljeti se boravilo i kiselo se mlijeko i sve to. Tako je, sad, znaš šta je sad? Ja. Tu bi se stavljao, pekao se lijep, pekao se pite. Ne znam, ja to kod vas ovdje. O jes, svak je to isto. Eto vidiš. Ja. Hajde da vidimo ovu kuću vama. Hajde. Jesi ti ovo sve počistio ovdje? Nisam ovo sa prezom ovdje. Aha, to je ta najstarija. Da, je ova. I koliko je stara od prilike? Ovo ne znam. Ima preko 100 godina. Još to rodi više. Još ćete mi reći, koja su prezimena ovdje bila? Prezimena? Da. Evo, hajde za sebe prvo. Agić, Duračić, Sivrija, Šoro. Ko je još? Tu je to. To je to. Okej. Muhibić. Muhibić, ja. Znači i kod vas je bila šindra ovdje? Jest. Jel se i kod vas zove šindra? Jest. Neko kaže daska, neko šindra. Zavisi kako ko ima navik. Put do sela Koto je prava katastrofa i ogroman izazov za svakog vozača, ali vas na cilju dočeka nevjerovatna priroda. Dok se vozite, na svakom koraku vas prate izvori i ogromne količine vode koje divlje teku pored puta. Evo vidite, i ovaj kraj je bio bogat sa orasima. I pogledajte koliko štala je bilo. Šta ima, kako ste? Život u selu Koto provodio se u znaku berbe borovnica, divljih jagoda i kupina koje rastu na ivicama okolnih šuma. Za mnoge porodice prodaja ovakvih plodova na pijaci u Konjicu
predstavljala je rijetku priliku da zarade nešto gotovog novca kako bi kupili ono što na planini ne može roditi. Šećer, ulje, petrole za lampe. Taj rad je bio težak, podrazumijevao je sate hoda po nepristupačnim terenima, pod vrelim suncem, ali se obavljao sa pjesmom i razgovorom, jer je zajednički rad uvijek olakšavao i najtežu muku. I na kraju videa ne zaboravite da zapratite moj kanal Amel Beširević Bih, lajkajte, komentarišite i dijelite ovaj video kako bismo zajedno skrenuli pažnju na ljepote i probleme naših sela.